Gospodine Husoviću, prije svega dobro nam došlo u Bihać i evo na 28. rođendan festivala Ljubavi. Hvala na gostoprinstvu i mnogo sam sretan što sam ove godine na festivalu. A prvo da se zahvalim organizatoru Dadu na ovome veličanstvenom izdanju večera što se ovdje dešava i desilo se sinoć isto tako. Zahvaljujem se i vama televizijskim radnicima koji ovo jako dobro radite na svoj jedan lijep način. Mogu da kažem da je ovo stvarno manifestacija jedna jako velika i sigurno broj 1 u ovom regionu i malo šire i nadam se da komoda da ću doći iduće godine ponovo ovdje sa vama da podijelim ove lijepe trenutke. Vi živite u Americi, dakle totalno ste na drugom kontinentu, ja vjerujem da rado posjećujete rodni zavičaj. Inače i tamo pjevate za svoju dušu, onako. Da, tačno, dolazim redovno iz Amerike svake godine, a sad u zadnje vrijeme i dolazim, mnogo više ostajem duži period u Bosni, jer Bosna je zemlja najljepša na svijetu. Tako ja kažem, ne znam. Jeste, pa mogu reći to da idem na razna takmičenja, na festivalska, odnosno sad sam bio prošle sedmice u Goraždu na festivalu, pjevao sam, bila mi je čast da učestvujem, svake godine sam tamo, a ove iduće godine ako mogu da mog velikog prijatelja Bajra ću da dole Argencije. Evo, noće ste, kratko da prokomentiramo, pjevali pjesmu Ništa na dar, ja vam neću. Pa to je moja pjesma jednostavno tako izašla. Jednog dana sjedim sam, često sam sam, pa onda mi nalete te neke ideje lude, ne lude, dobre ideje za nešto lijepo. Tako je ova došla pjesma na repertoar moj. Od ukupno ove 4 pjesme koje sam napisao prošle godine i snimio, a ove godine ako mogu da snimam za Hayat Production nešto novo, tako da će to biti za iduću godinu ovdje. To je to. Još kratko jedno pitanje. Na samom početku snimali smo dijelove inserte za spot Kaleta Dijamanta koji nažalost nije više među nama, nije gost festival. Vi ste onako emotivno to sve doživjeli. Jesam i vjerujte mi, suza mi je faktički kanula jer Kaleta znam, poznajem, družili smo se i evo i sad se ježim, vjerujte mi. Dobar je čovjek bio, samo to mogu da kažem. Hvala vam. Hvala i vam.